Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo na početku još jedne emisije iz jezične riznice. I danas razgovaramo o duši, naravno s našim stalnim tumačiteljem, profesorom Tomislavom Ladanom. Profesore, dobar vam dan. Dobar dan vama. Današnju emisiju otvorit ćemo tumačenjem izričaja i poslovica. Ima li ih mnogo? Pa ima toga, poprilično, i u drugim jezicima i u hrvatskom. Možemo početi s onim uobičajenim što se često čuje. Naime, može se imati dušu, ali može se i biti bez duše. Što znači ova dva izričaja? Imati dušu znači biti duševan, dobar čovjek kakav treba biti. A ne imati dušu znači biti okrutan, samoživ i biti onakav kakav ne treba biti, ako mnogi jesu takvi. Može se zatim zaviriti u dušu. Što znači ovo? Znači, zaviriti u dušu to znači dobro prozreti nekog čovjeka, dobro uvidjeti što je posrijedi s nekim čovjekom ili nečim što je on rekao. Što znači svom svojom dušom? To znači cijelo i svima što čovjek jest, nešto htjeti, doživjeti ili učiniti. Je li to onda identično kada se kaže dušom i dušom i tijelom? Dušom i tijelom je to isto, samo istaknutije rečeno, i to je jedan dokaz kako duša i tijelo idu zajedno i da ih je teško odvojiti osim mitološko-simbolički. Biti kao jedna duša. To znači najviši stupanj podudarnosti u odnosu, recimo, mladih ljudi ili srednjih godina ili starih. Bilo koje zajedništvo koje je jednodušno, vrlo je rijetko u poslovnom svijetu, ali načelno često u političkom, dok ljudi imaju vlast. Kad počnu gubiti vlast, onda raspada ta vrsta duševne vezanosti. Kaže se zatim parati nekome dušu. To znači nanositi bol, uznemiriti nekoga ili ga iznevjeriti u njegovim boljim očekivanjima. Može se zatim dušu vragu prodati? To je vrlo često prastaro zanimanje. Otkad ima vraga i Boga i otkad ima ljudi, to je najunosniji biznis, prodati dušu vragu, i čak neki rijetki budu i kažnjeni, a na sudnjem danu će vjerojatno svi polagati računa. Što znači imati dušu u nosu? A to znači biti pri kraju snaga, recimo kad se čovjek penje uzbrdo i teško diše, duša mu dođe u nos i ne može ni nekoliko koraka još napraviti. Pri kraju je snaga. Kada je neko duša od čovjeka, što želimo reći, kakav je? Pa hoćemo reći da je to kao da kažemo on je kao kruh, on je toliko dobar da je dobar i kad treba i kad ne treba. Može se zatim govoriti iz duše. Kako onda govorimo? Pa to bi značilo ono što ljudi rijetko rade, to je da su baš iskreni, jer se iskrenost uvijek i ne preporučuje. Dobro je nekad i prešutjeti, ali eto, taj je uvijek otvoren iskreni. A što znači imati teret ili imati kamen na duši? To znači trpiti neku nelagodu, bol, biti opterećen, znači imati kompleks ili nositi neki neprežaljeni jad. Dušu dati za nešto znači što? Pa znači dušu za nešto, to bi značilo sve učiniti za nešto da bi čovjek imao, posjedovao ili čak da bi nekom bilo dobro. Ili da je neko jako pripravan, upravo je to pravi čovjek za pravu stvar. Što znači olakšati dušu? Olakšati dušu značilo bi ispovjedi se, povjeriti se nekom prijatelju ili čak izjadati se ili naprosto otvoriti psihičke ventile. Zatim može se i izgubiti dušu. Izgubiti dušu to se može ako se čovjek odrekne nečega u što je istinski vjerovao ili ako je izgubio nešto do čega mu bilo silno stalo ili ako je naprosto svjesno prodao dušu za neko manje vrijedno dobro. A tko je pjesnička duša? Pjesnička duša je čovjek koji ima talenta za poeziju, jedno značenje, ili vrlo nježna osoba, to su česte osobice nego muške osobe, koji nekako sve doživljavaju kao što je pisano u pjesmama, što se praktički ne preporučuje. Kada kažemo da nekoga znamo u dušu, što zapravo govorimo? To bi značilo da ga mi poznajemo skroz naskroz, da ga poznajemo u cijelosti. To je iluzionistička izjava, ali pjesnički lijepo zvuči. A što znači rastati se s dušom? Rastati se s dušom najčešće znači preminuti, umrijeti ili ostati bez voljene osobe, ili ako neko ostane bez nekoga ko mi je bio vrlo drag, onda kaže kao da sam se rastao s dušom. Često se čuje i potresti nekoga do dna duše.
to je uzbuditi čovjeka, iznenaditi ga, zapravo moglo bi se reći pretjeran psihički doživljaj koji je više negativan nego pozitivan. A što znači zečja duša? Kakav je onaj za koga kažemo da je zečja duša? Pa kako je zec simbol plašljivosti, onda se misli da je to plah čovjek ili kukavica koji se svega boji. Imate doista takvi katastrofičara koji se svega boje i od onoga kada se niko drugi, pravi zečevi. I nismo mi lišeni takvih zečeva. Imamo mi junačina, ali i zečeva. Jedan od češćih izričaja kaže imati koga na duši. Imati koga na duši znači i vrlo krupnu stvar. Recimo da je neko izdao nekoga ili da je neko ubio nekoga ili da je neko golemu nepravdu nekomu nanio, pa sam možda i nije svjestan toga, ali očima drugih on toga čovjeka ima na duši ili njegov neuspjeh ili nesreću ili tako nešto. Još jedan od čestih izričaja glasi učiniti nešto mirne duše. To znači biti posve smiren, znati što činiš, biti pri svijesti i savjesti. A tko je sitna duša? A sitna duša to je čovjek skvrčene duše, nekako sićušan u svemu, neki dlakoder koji nije ni za sebe ni za druge. To se kaže sitna duša. I možda za kraj objasnite nam što je zapravo dušni dan. Dušni dan je, dakle, blagdan posvećen pokojnicima, odnosno dušama pokojnika. To je 2.11. svake godine. I on se inače engleski zove All Souls Day. I na taj dan se dijele i Soul Cakes. Sirotinji se dijele posebni kolači. Stigli smo tako i do indoevropskih jezika. Pogledajmo sada kako se u njima oblikovao ovaj naš današnji pojam.